Zašto plačeš lijepo cvijeće? Sad kada smo procvali, ko će nas ubrati i prodati? A uveče kad svenemo, sve će nas baciti. Kako ne bi plakali kad su ljudi surovi? Da, meni su ove riječi jasne. A vi, zašto ste žalosne ptice krasne? Znaš, doći će ljudi ljutiti. Hoće nas ubiti. Sad se opraštamo jer ne znamo ko će od nas umoći sudbini. Kroz jedan dijalog
na poseban način i gdje vješta vodi uvijek zanimljivo svoju, razrađuje temu i sve ostalo, tako da napetost čitalaca drži do kraja. I pokazuje nešto da osim što je ovako zaljubljenik u Vinkovce koji je dokazao sa više romana posvećenih Vinkovcima, mislim da isto vrijedi, a on može to izvagati koliko je više ili manje zaljubljeni u Veliku. Nekoliko riječi o knjizi, brojimo je 14 ili 15, vodi se 14. 15, pripremio sam se. Prebrojao. A onda tu mi je nešto nije dobro u brojevima. Tiskari. Dakle, posrijedi je već doista opus u proznom smislu. Bakarić uvijek zapravo slijedi romaneskni žanr. Ako gledamo u tom sad već možemo reći retrospektivnom smislu, kad imamo opus od 14-15, onda se to već može i tako ocrtati. Ja sam mislila za ovu prigodu vam izdvojiti možda tri crtice ili tri stvari, tri značajna pomaka u odnosu na ono što smo do sada mogli čitati kod Vlade Bakarića. Najprije posrijedi je na tehničko-literarnoj razini jedna nova forma, to je dijaloška forma, gdje Vlado uz vrlo kratke pripovedne ekspozicije zapravo cijelu fabulu i cijeli pripovedni sklop pripovijeda kroz dijaloške replike. Dakle, pripovjedačka ova perspektiva Sveznovića je reducirana na najminimalniju moguću formu u samo kratkim ekspozicijama. Retro, mi smo kao klinci se igrali redovito tih kauboj indijanaca, danas to ovaj, klinci ne rade, ja vjerujem da ne znam jednog da se igra kauboj indijanaca, a mislim da ni prije nas nisu se ovi stariji od nas baš igrali previše, mi smo bili uhvaćeni, zakvaćeni za te stripove ono vrijeme, manje filmove, više stripove gdje je bilo puno tih kauboj indijanaca, zatim to je bio Vinetu i tako da, tako da smo mi dobili i određenu edukaciju kroz te, ovaj, danas djeca ne znaju što je to Wigwam, što je Tomahawk, što je Squaw, taj Minkan, što da ne nabraje grmeći štapovi, ne znam, bjevrča žica i tako, vatrana voda. Lagano je pisat o živima, o ledocu. Da. Moja baka, Ana Samarija, pokojna, nažalost, živjela je 2/3 svog života od 102 godine u prvom selu do Velike. Ja sam neprestano bio kod te moje bake i tu sam ja čuo za tog životopisnog Levoca. A onda kad sam ili kad se prohtjelo da radim u parku prirode Papuk, onda sam i upoznao tog Lelca i radio s njim zajedno. Lagano je pisati o živi. Teško je nakon svega ovoga bilo šta pametno reći. Ja mogu samo prenijeti neke moje impresije, emocije. Dakle, evo prvo ću se dotaknuti Lelca, to je prijatelj koji s kojim ja provodim puno večeri i dana u Velikoj, a u Velikoj provodim isto vrijeme kad god mogu. Zaista čovjek koji živi kao indijanac, vjerovali vi ili ne, koji nikad ne gasi vatru, pored čije kuće koju je sam napravio i kreveta u kojem spava koji je sam napravio, teče potok u kojem se on kupa na vatri toj pravi ono što jelo je ili sve ostalo, nema internet, nema struju, nema ništa što mi danas ne možemo zamisliti, jel? I ja kažem, ja mu se iskreno divim, ali ja tako ne bi mogao ni dana živjeti. Ali mi je to fascinantno da je u današnje vrijeme to postoji i reću vam jednu stvar koja je mene posebno, pa mogu reći šokirala. Dakle, u razgovoru s njim, to je jedini, prvi i vjerojatno zadnji čovjek koji mi je rekao da on nema nikakvih problema.
od svijeta sve ono što želim. Ja imam u tebi da te ljubim, ti to ne bi.